proslavljamo 460 godina od osnivanja prve štamparije na slovenskom jugu. Idemo ka obodu iznad rijeke Crnojevića. Idemo da se poklonimo sjenima i dijelima prvih prosvjetitelja. Čućemo riječi slave, riječi ponosa, što smo mi bili prva i jedina zemlja iz koje je zračila svjetlo štampane riječi širom porobljenog Balkana. To je skromna hvala našeg pokoljenja Crnojevićima i nepoznatim prosvjetiteljima. To su prvi pokušaj, prvi detalj. Oni su ne samo tehnički dotjerani, oni su i umjetnički lijepi, jer je samo plemenita težnja mogla da se odrazi u ovakvoj ljepoti slova, u ovim raskošnim grafičkim rješenjima.